Evo, došlo je do grube obmane javnosti i ljudi koji su ovdje dovedeni. Ja sam zapazio jednu izjavu neistinitu u oslobođenju od tog Ajšića koji se predstavlja kao predsjednik nekog inicijativnog odbora, gdje on navodi da općina Tuzla na računu ima 7 miliona maraka i neće ništa da poduzme i tako dalje u mjesnoj zajednici Šiški Brod i drugim mjesnim zajednicama Kuhinje i Usino. To nije tačno. Dakle, to čime je on doveo ljude ispred zgrade je potpuna laž. Dakle, nema 7 miliona maraka na računu općine Tuzla. Pare su na računu u većem iznosu pod na vladi Tuzlanskog kantona. Pismo od resornog ministra smo dobili 25.10.13. Iz toga se vidi da pare neće ni biti na računu općine, nego na računu kantona, a da će se povlačiti projektima. Mi smo primili pismo 25.10. u petak od ministra i 25.10. zakazali kolegi i svim medijima koji su odazvali našem pozivu to objelodanili i zaključili na tom kolegiju da će većina sredstava koja su na računu kantona obezbijeđena tek, dakle, u petak je stvorena ta mogućnost, se koristiti za one najugroženije mjesne zajednice od termoelektrane, dakle, Šički Brod, Bukinje, Husino, Solana i Krek. Zatim smo istoga dana pozvali članove savjeta mjesnih zajednica sa kojima smo dužni komunicirati svih ovih mjesnih zajednica, prenijeli im i predali dokumentaciju i zaključke kolegije. Članovi savjeta nisu uspjeli svima u Šičkom Brodu to objasniti, ipak je jedan broj izmanipulirani ljudi koji misle da su pare leže na računu općine, odavno, a da se ništa ne poduzima, došao tu pred općinu. Zahtjevi Šičkoga Broda za toplifikacijom Šičkoga Broda stari su 10-15 godina. Prva realizacija tih zaključaka dogodila se prošle godine. Ove sljedeće pare ponovo idu, dakle, u Šički Brod. I prošle godine, 24. septembra, je bilo dojavljeno da je ovdje i u NLB banku i u Omegu postavljena bomba, lažna dojava. Sad opet dojavljeno, godinu dana poslije, za iste subjekte.